Na izložbi pod nazivom Kreativni trag posjetitelji koji dođu k nama ovdje u udrugu naravno vidjet će jedan godišnji presjek našeg rada sa našim polaznicima. Između ostaloga, konkretno to su tečajevi crtanja i slikanja, tečaj stripa i ilustracije, crtaona za najmlađe, odnosno za vrtićki uzrast i kiparske uratke naše grupe kiparske. Smatramo naše tečajeve od izuzetne važnosti jer zapravo kombinacijom tih tehnika i ono što ovdje savladavaju i uče je pa zapravo jedno oslobađanje, hrabrost u jednom metodičkom smislu i pedagoškom, jedno sazrijevanje, odrastanje i slobodu kroz vlastiti izričaj.